šalim, samo da pozdravim sve naše drage gledaoce prisutne i naravno sve naše drage prijatelje širom naše planete koji nas gledaju, slušaju i uživaju sa nama na ovom prelijepom festivalu ljubavi u Bihaću, kao i svake godine. Evo, mišljenje o festivalu. Pa mislim, ovo mi je prvi put da se pojavljujem na festivalu i za mene ovo jedno novo, prelijepo iskustvo, nemam riječi, stvarno, osjećam se nekako ponosan što sam ovdje, eto, vjerujte. To je znači nešto što mi se desilo, prvi put u životu ovaj festival, ovako, i ovakav broj ljudi, i da ljudi u glas pjevaju pjesmu na prvu, to je, vjerujte, ona, da poželi svaki pjevač. Hvala vam najljepša. Hvala, također.